Koga biste voljeli kao neki duet na albumu imati možda? Da li vam uopće pada tako nešto na pamet? TBF, Yes Policeheads. Volite TBF? Jako. Mm-hmm. Meni su oni super. Jel'a? Mislim da bi trebali ići u lektiru. Pa dobro, kako je krenulo, možda i uđu. Pa znamo se s njima dosta dobro i osobno. Jedno vrijeme smo imali istog menadžera pa smo imali skupa svirke i to. I baš su, dobri su ljudi. Kad god mi svirali, nas došli podržati koji ovi iz Hladnog piva što bi bili po koncertima u Zagrebu. Tako bi s TBF-a došli u Split, baš su kolegijalni, dobri. A glazba je stvarno na mjestu.